Danas slavimo 10 godina života i rada Piska. Danas slavimo 10 godina podrške poduzetnicima. Danas slavimo 10 godina velike poslovne obitelji Piska. Poduzetnički inkubator Sisak nastao je i otvorio svoja vrata 2014. godine u rujnu, kada smo kao prvu pilot fazu napravili projekt inovativan unutar Apply Ceramicsa, gdje smo postali prvi privatni poduzetnički inkubator u gradu Sisku, u Sisačko-moslavačkoj županiji, ali isto tako i u Republici Hrvatskoj. 2019. godine utrostručili smo kapacitete Piska, gdje je poduzetnicima u funkciju stavljeno još 32 prostorno funkcionalne jedinice i sada, 10 godina nakon otvorenja, Pisak se razvio na preko 3000 kvadrata prostora. Kroz njega, kroz program inkubacije i akceleracije prošlo je 150 poduzetnika, održano je 75 predavanja i edukacija za poduzetnike s preko 1200 poduzetnika koji su prolazili program inkubacije. Kroz mentorstvo i savjetovanje prošlo je 150 poduzetnika. Pisak živi kao jedna velika poslovna obitelj unutar grada Siska, unutar Sisačko-moslavačke županije i čini bitan element lokalnog ekonomskog rasta ovog grada i županije. Prije 10 godina bila je potrebna hrabrost osnovati poduzetnički inkubator u Sisku i ovo je prvi privatni poduzetnički inkubator u Sisku i Sisačko-moslavačkoj županiji. Vizionari, osnovači inkubatora dali su priliku prije svega mladim ljudima da pokažu svoje znanje, vještine, sposobnosti, da svoj rad pretvore u rezultat, što su mnogi mladi ljudi, mnoge osnovane tvrtke iskoristile i dali su doprinos i poduzetništvu, i gospodarskom razvoju i razvoju društva u širem smislu. Sisačko-moslavačka županija će naravno i u konzultacijama s predstavnicima Piska osnovati čak 3 poduzetnička inkubatora na području grada Siska, odnosno poduzetničke inkubatore na 3 lokacije. Jedna lokacija je bivša zgrada Name u kojoj planiramo otvoriti 200 novih radnih mjesta. Druga lokacija je bivša zgrada Varteksa, tamo ćemo imati poduzetnički inkubator STEM područja i treća lokacija je Inina benzinska na Zagrebačkoj ulici, odnosno zgrade i skladišta koje smo kupili. Isto tako ćemo osnovati jedan poduzetnički inkubator na području grada Gline i time želimo dati i naš doprinos daljem razvoju poduzetništva i gospodarstva na području Sisačko-moslavačke županije.